Pozdrav dragi ljudi, ja sam Mare Miletić i ovo je moj novi vlog. Pravo na život i pravo na raspolaganje vlastitim tijelom sukobili su se u najbolnijoj točki promišljanja koju uopće možemo zamisliti, a to je abortus. Društvo se podijelilo i ne biraju se riječi ni s jedne ni s druge strane da se difamira baš onu drugu stranu. Ne biraju se riječi koje nerijetko idu ad hominem, napada se čovjeka, napada se one druge i uopće se ne želi niti pokušati promišljati može li se doći do neke točke sporazuma. Vjerojatno je to vrlo teško, zato jer i oni koji zagovaraju pravo na slobodu raspolaganja vlastitim tijelom, a i mi koji držimo da je život vrijedan od svoga začeća, čvrsto stojimo uz svoje stavove i uz vlastite ideale. I cijeli svijet je tu jako podijeljen. Hrvatski mediji, ja bih rekao gotovo 90%, a možda više preko 90%, su liberalni lijevi mediji koji su potpuno se stavili na stranu struja koje zagovaraju pravo na slobodu izbora, pravo koje govori po njima da žena ima pravo odlučivati o svojemu tijelu. Naravno da žena ima pravo odlučivati o svojemu tijelu i držim da uistinu svatko tko ima iole razuma ne bi nijekao niti jednoj ženi ovoga svijeta da odlučuje o svom tijelu. No embri nije samo nakupnina stanica. Embri ima jedinstveni genetski kod. Embri je čovjek u svom začetku. Embri je čovjek u svom početku. I embrij je puno više, kao što sam rekao, od samo onako skupa nekih stanica koje sad ne predstavljaju ništa. Embrij je čovjek u svome nastanju i upravo se tu lome koplja oko toga kako gledamo na početak čovjeka. Totalitaristički mentalitet koji je prisutan na ovim prostorima još od 1941. godine jasno sugerira, dijaloga nema, niti dijaloga smije biti. U svim tim okolnostima teško je naprednjacima uopće objasniti što znači sekularizam. Neki jednostavno ne shvaćaju da trodioba vlasti ne isključuje crkvu kao takvu, nas laike, vjernike, svećenike, pa na koncu i biskupe, da otvoreno govore o čemu god žele, pa tako da otvoreno govore i o abortusu, da otvoreno govore o životu od svog začeća do naravne smrti. Sekularizam, odnosno odvojenost crkve države, znači to da biskupi ne smiju na niti jedan način biti oni koji donose određene zakone. Ali biskupi imaju pravo govoriti, to je njihovo poslanje, a kao što vidimo neki biskupi možda i previše šute, no o tom će i gospodin pitati kad se pojave ispred njega jesu li baš morali šutiti i možda bili bilo puno bolje da su ipak bili hrabriji i da su više išli zatim svidjeti se svome gospodinu negoli ljudima i negoli ovome svijetu. Osnovno poslanje crkve, ne samo katoličke, nego cijele kršćanske crkve, usuđujem se reći, nije to da sve radi da zabrani abortus, nego kako educirati svoje vjernike da shvate bogatstvo života, da shvate koliko je život veličanstven i da vjernici, kršćani ovoga društva shvate koliko je život čudestan. I ukoliko bi to vjernici uspjeli pojmiti, ukoliko bi vjernici sazrijeli u toj dimenziji, uvjeren sam da abortusa gotovo ne bi niti bilo. Kršćani nisu građani drugoga reda. Kršćani bi trebali biti ravnopravni građani sa bilo kime drugome u ovoj zemlji i općom deklaracijom o ljudskim pravima Ujedinjenih naroda. Kršćani imaju pravo na svoje vlastito mišljenje, na svoje vlastite stavove i na iznošenje istih. To im se ne bi smjelo nikako i nikada zabraniti. U političkom prostoru naše stavove, nas kršćana, trebali bi zastupati demokršćani, no vidimo da je tu situacija nikako nije bajna. Vidimo da, nažalost, u našem društvu oni koji se busaju prsa da su demokršćani vrlo brzo se pokažu kao, ne znam, domoljubni grabežljivci ili kao ekipa koja u stvari unatoč svemu najviše razmišlja o svom dupetu, kako osigurati sebi svojima ono što bi rekli naši stari, use, nase i podase. U stvari, mi trenutno, barem trenutno, evo ja osobno, ne vidim baš neke jake demokršćanske snage u našoj zemlji.
Nadam se da će se te stvari promijeniti, nadam se da će možda neke nove nadolazeće političke opcije sazrijeti i nadam se da ćemo imati normalnu, modernu, uljuđenu, kultiviziranu i otvorenu demokršćansku opciju unutar našeg društva. Vidim da neki drugi stalno nam predbacuju i kao crkva, pa nije samo crkva protiv pobačaja i ljevica, ateisti, liberali, mnogi od takvih ljudi koji su iznutra otvoreni životu, promišljaju i govore da je abortus strašna, ali baš strašna stvar. U prosincu 2007. godine urednik dnevnog talijanskog lista, gospodin Ferrara, zatražio je od Ujedinjenih naroda moratorij na ukidanje abortusa na razini cijelog svijeta. Ferrara je tražio amandman o ljudskim pravima, traživši da se u deklaraciju uvede da se život mora zaštititi od začeća, od njegova začeća. Pier Paolo Pasolini, talijanski redatelj, pisac, komunist, ateist, homoseksualac, je otvoreno o abortusu govorio kao o masovnoj neurozi i protivio se abortusu. Talijanska novinarka, na primjer Oriana Fallaci, koja je ateistkinja, feministkinja i ljevičarka, također je optužena od svoje grupacije kako si je mogla dopustiti da govori protiv abortusa. 4 medicinska fakulteta, Zagrebačkog, Osječkog, Riječkog i Splitskog sveučilišta, jasno govore: život započinje začećem. Ustav Republike Hrvatske pak tvrdi da svako ljudsko biće ima pravo na život. Dragi ljudi, kao što sam rekao na početku vloga, DNK tog malog bića se posve razlikuje od DNK mame ili DNK tate. Dakle, mi ne možemo govoriti da je to samo tijelo mame. Jer kad bi to bilo tijelo majke, ono bi imalo identični, isti DNK, a o tome nije riječ. Isto tako moram reći, uvjeren sam da nijedna žena se ne probudi ujutro i ona popije šalicu kave i kaže: o, kako je lijep danas sunčan dan, idem napraviti abortus. One žene koje učine abortus, to je izrazito traumatično iskustvo, jako teško za tu osobu i ja osobno ne želim nikoga osuđivati, ne želim ulaziti u tuđe živote, baš ne želim osuđivati nikoga i nisam siguran da to uopće itko od nas ljudi može. No moramo ustati u zaštiti najnevinijih bića. Moramo ustati za one za koje mnogi ne žele ustati, mnogi ne žele govoriti. Moramo reći ono: hej ljudi, pa čovjek nastaje u svom začeću. Hej ljudi, pa čovjek nastaje od tog trenutka. To nije samo neka nakupljena stanica. To je čovjek u svom početku. I mi držimo da se mora zaštititi čovjek od začeća do naravne smrti. Zato, dragi Riječani, ja sam isto za slobodu, stvarno sam za slobodu i vjerujem da mnogi moji sugrađani su za slobodu i vjerujem da ćemo baš radi prava na slobodu za život, imali išta važnije od slobode roditi se, doći na ovaj svijet, imali išta važnije od toga da ti nitko, ali nitko, ne oduzme pravo da se rodiš, da nastaneš se, da ostvariš svoje snove, svoje vizije, da danas ili sutra budeš neki profesor, umjetnik, nogometaš, radnik, neki intelektualac, da postaneš dobar čovjek. Držim da nitko nema pravo bilo kome reći: ne, ti se nećeš roditi, ne, ti nećeš nastati. I zato sam ja baš za to, za slobodu života, od njegova začeća do naravne smrti. Drago mi je da u Rijeci u isto vrijeme će se naći druga skupina građana i evo, naš gradonačelnik je to tako uredio, u redu, demokracija je. Demokracija znači da se možemo susresti s ljudima koji ne razmišljaju jednako kao i mi, da možemo u miru hodati jedni pored drugih, a ne biti jedni protiv drugih. Dakle, ti ljudi imaju svoje vlastite stavove, svoja razmišljanja. Mi mislimo dosta drugačije, ali držim da moramo zadržati prisebnost, da moramo zadržati mir i da ćemo, evo, već ove subote imati priliku pokazati kakva je to riječka tolerancija, kakva je to riječka otvorenost i kakva je to riječka kultura koja se voli hvastati da nadaleko i nadaleko da je baš otvorena za svakoga. Ja se samo nadam da nije otvorena samo za one koji razmišljaju poput njih, poput nekoga, a za sve nas druge koji razmišljamo drugačije, da se koriste različite uvrede, klevete i difamacije, ne bi li nas se marginaliziralo i ocrnilo. Dragi Riječani, imate pravo izići. Dragi roditelji,
imate pravo uzeti svoju djecu za ruku, imate pravo u subotu doći u 10 sati kod Riječke ure na naš korzo i s njim prošetati tamo do fontane, do jele i pokazati da vam je stalo, da i danas u našem gradu na stotine i na tisuće onih koji drže da život treba zaštititi od njegova začeća. Svako dobro i mir Božji sa svima vama.